Zidja, zidja, niech se mora. Zidja, zidja, se do mora. Dragi prijatelji, u nedjelju 4. srpnja dođite svi u Vruju na festival bespravne gradnje i devastacije prirode. Zašto? Zato što 20 godina sve prijave, sve zabrane rješenja inspekcija završavaju fantastičnom preciznošću u košu. Vrijeme je da pobijedimo pohlepu i bezakonje i zato dođite svi 4. 7. u Vruju da pobijedimo jednu utakmicu koja će biti jako teška, ali ako ne pokušamo, nećemo nikad. Pozdrav. Ziđan, ziđan, jer se mora. Ziđan, ziđan, se do mora.